Rijaliti zvezda Maja Marinković posjetila je oca Radomira Takija Marinkovića u bolnici, a njenu posjetu zabeležila je ekipa emisije Paparaculov. Tak je trenutno smešten u bolnici za endokrinologiju i bolesti dijabetesa, gdje se nalazi na lečenju nakon ozbiljnog zdravstvenog incidenta. Maja je pri dolazku u bolnicu izgledala nervozno. Cupkala je zapalila cigaretu na ulici pokazujući zabrinutost za očevo zdravlje. U rukama je nosila kesu punu namirnica i drugih potrepština koje je kupila kako bi mu olakšala boravak u bolnici. Podsećanje radi tak i je nedavno preživao ozbiljan zdravstveni incident kada mu je srce prestalo da kuca na 15 sekundi, zbog čega je bio klinički mrtav. Trenutno je smešten u kliničkom centru gdje lekari prate njegovo stanje i sprovode dodatne analize kako bi procenili da li mu je potreban bajpas. U bolnici sam i dalje već 20 dana se nalazim u kliničkom centru na internom. Doktori me ispituju i dalje. Snimali su mi srce, radili ultrazvuk, žele da mi provere ceo organizam. Bio sam klinički mrtav, srce mi nije radilo 15 sekundi, ali sada imam normalne otkucaje. Vidjet će da li moraju da mi ugrade bajpas. Sav sam izbušen, svaki dan mi vade krv po tri puta, rekao je taki ne znam da li će uskoro izaći neće doktori da me puste dok ne odrade sve analize moram da naglasim da su ovdje doktori veoma stručni i ljubazni kao i sestre ja sam oduševljen svaka im čast na svemu pored toga istakao je da se maja mnogo uplašila i da ga svaki dan posvećuje